Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti Kapital Netvorka. Posao stoljeća gradnja autoceste u Crnoj Gori vrijedna gotovo 3 milijarde eura ipak nije postao fijasko desetljeća. Konstruktori IGH zaključili su danas posljednjeg dana roka za podnošenje bankovnih jamstava. Posao s crnogorskom vladom piše HRT. Dugoročna isplativost autoceste nije upitna, tvrdi struka. Osim gradnje 170 km autoceste Bar Boljare, konzorci bi dobio i koncesiju na 30 godina. Inače, na natječaju za gradnju autoceste od Bara do Boljara najpovoljniju ponudu na međunarodnom natječaju da je konstruktor koji je vrijednost projekta procijenio na 2 milijarde i 770 milijuna eura s udjelom Crne Gore od milijardu i 740 milijuna. Grčko-izraelska tvrtka Radova je procijenila na 3 milijarde 920 milijuna eura. Navedeno je bio dovoljan razlog što su Crnogorci oklijevali raskinuti ugovor s konzorcijem predvođenim Splitskom tvrtkom Konstruktor, no Konstruktor IGH ipak su uspjeli u zadnji čas priložiti bankovna jamstva. Naime, bilo je uputno samo 124 milijuna eura ulaznog kapitala. OTP banka je ugovori sve detalje uvjeta i jamstva povrata kredita preuzela od prvog kreditora Podravke investicijske banke Merel Lynch, rekao je za Hrvatsku televiziju, zamjenik predsjednika uprave OTP banke Lazlo Wolf. Dodaje da je kreditni ugovor s Podravkom dogovoren u skladu s uobičajenom bankarskom praksom. OTP banka je nakon procjene da je riječ o sigurnom poslu, kaže Wolf, od prvog kreditora banke Merrill Lynch preuzela ugovor i sve preostale dokumente. Detalji iz ugovora za sada nisu izneseni, no otvorena je mogućnost da se oni objave. Smatramo da se moraju uzeti u obzir pravila koja mi moramo poštovati, a koja se odnose na čuvanje bankarske i poslovne tajne. No razmotrićemo ovaj prijedlog i uskoro ćemo se očitovati, izjavio je Lazlo Volza HTV. Predsjednik nezavisnih hrvatskih sindikata Krešimir Sever 2010. godinu opisuje kao iznimno tešku. Ako se ovako nastavi, sindikati ističu kako će položaj hrvatskog radnika biti na rubu katastrofe. Potrošačka košarica cijelo vrijeme raste, a situacija za radnike sve je teža, kaže Sever. U sjećnju 2010. godine potrošačka košarica četvročlane obitelji narasla je 0,13% u odnosu na prosinec 2009. te sada je iznosi 6611 kuna. Sindikati pozivaju na poticanje poslodavaca na uplatu u korist radnika u Dobrovoljni mirovinski fond, uvođenje neoporezivosti na uplate u dopunsko zdravstveno osiguranje od strane poslodavaca u korist radnika te uvođenje neoporezivog iznosa naknade za topli obrok. U sindikatu ističu kako zasada od strane odgovornih u državi nailaze samo na nerazumijevanje. Posebnu pozornost, izjavio je predsjednik NHS-a, trebalo bi se usmjeriti na rastuću zaduženost i neplaćanje unutar Hrvatske ti problemi očito vrlo malo brinu vladu jer se na tom području nikakve posebne mjere još nisu predložile, a sve vuče na katastrofu zaključuje sever. Vlada je slavodobitno izašla sa mjerama za spas gospodarstva u kojima je obuhvatila i poduzeća koja su se u situaciji težoj našla praktički tek od druge polovice prošle godine što znači da se izravno sa tim sredstvima ne da računati u onim poduzećima koja su u krizi bila i ranije, a to je mahom tekstil, to je mahom drvoprerađivačka industrija, dijelom graditeljstvo. A sada onda kad na to sve skupa pridodamo još i situaciju u kojoj se vrlo jasno vidi kako je trend neplaćanja u Hrvatskoj drastično rastao, onda se susrećemo s jednom situacijom koja nas stvarno vodi prema neodrživosti. Na sastanku premijerke Jadranke Kosori i predstavnika oporbenih stranaka na temu ustavnih promjena do konačnog dogovora nije došlo. Ostala su otvorena dva sporna pitanja, referendum oko ulaska Hrvatske u EU i glasovanje dijaspore na hrvatskim izborima, rekla je nakon sastanka Vesna Pusić iz HNS-a. Zajednički stav je da dopisno pravo glasa nećemo prihvatiti da to smatramo da nije prihvatljivo a iznijeli smo nekoliko mogućih rješenja i vidjet ćemo sada hadeze mora konzultirati i svoju stranku i svoje koalicijske partnere da vide što od toga će njima biti prihvatljivo. Mi smo spremni na dogovor ali nismo spremni odustati od zastupanja mogućnosti da Hrvati odnosno hrvatski državljani izvan hrvatski imaju pravo glasovati kao što je to i drugdje Inače, do sada su bile sporne tri točke, osim glasovanja dijaspore i referenduma oko ulaske Hrvatske u Europsku uniju, bilo je sporno i dvostruko pravo glasa nacionalnih manjina o kojem je postignu dogovor. Manjine koje imaju do 1,5% udjela u stanovništvu Hrvatske imat će pravo na dvostruki glas, a Srbi će imati zajamčena tri saborska zastupnika, ali bez dvostrukog prava glasa. Novi sastanak od dva preostala pitanja dogovoren je, kako smo spomenuli, za petak. U organizaciji Ministarstva financija i delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj održana je svečanost otvaranja Twinning Light projekta pod nazivom Daljne jačanje i poboljšanje unutarnje financijske kontrole u javnom sektoru u Republici Hrvatskoj, koji je financiran u sklopu programa Europske unije za Hrvatsku IPA 2007. Cilj projekta vrijednog 250 tisuća eura jest unaprijediti postojeći sustav unutarnje financijske kontrole u javnom sektoru Hrvatske koji se sastoji od financijskog upravljanja i kontrole te unutarnje revizije. Drugim riječima, krajnji su korisnici ovog projekta svi oni koji sredstva crpe iz državnog proračuna, bilo da se radi o lokalnim jedinicama, bilo o centralnoj državi. Uspjeh ovog projekta i rezultati koje ćemo postići naravno velikim dijelom ovise o naš angažmanu s naše strane i mislimo da zapravo jednom zajedničkom suradnjom sa stranim konzultantima zaista sada razvoj ovog sustava možemo usmjeriti prema onome što nam je ovog trenutka zaista potrebno Projekt će trajati devet mjeseci od 29. prosinca ove godine do 30. rujna sljedeće a jačanje javnog financijskog sustava i njegovo prilagođavanje međunarodnim standardima u skladu s najboljom praksom Europske unije koje on omogućuje osim značaja za Hrvatsku pitanje je i od iznimnog interesa za samu uniju radi strukturnih fondova koji će Hrvatskoj biti dostupni nakon ulaska You will receive vi ćete primiti sredstva europskih fondova kao i svaka druga članica Unije. Dakle, vi ćete korisnici brojnih strukturnih fondova i zato bi trebao biti, morao bi biti učinkovit način njihovog korištenja, kontrole i revizije. Zato Unija nalazi svoj interes u financiranju ovog projekta. S obzirom na razinu korupcije koja je prisutna u Hrvatskoj, a što je u ostalom vidljivo posljednjih mjeseci iz istražnih radnji koje pokreću uskok i državno odvjetništvo, jasno je da je revizija potrebna na svim razinama, a pogotovo u slučaju onih korisnika koji sredstva povlače iz državnog proračuna. A upravo bi ovaj projekt trebao biti jedan mali korak prema unapređenju načina trošenja novca poreznih obveznika. Da je stanje u hrvatskom ribarstvu alarmantno, upozoravaju i iz cehovske udruge pri Hrvatskoj gospodarskoj komori. Napominju kako je u sadašnjem trenutku umjesto strategiji razvoja primjerenije govoriti o strategiji preživljavanja ribara. Iako izraziti izvoznici i jedni od rijetkih koji su unatoč krizi povećali proizvodnju u svim segmentima, hrvatski ribari jedva opstaju. Plavu ribu koju ulove isporučuju uglavnom uzgajivačima tune, no cijenu tune u Japanu na čije tržište uglavnom izvozimo recesija je srušila za čak 38%. posto Zbog toga pada i cijena plave ribe što izravno pogađa ribare. Istodobno uzgajivači tune i preraživači ribe najveći dio svoje proizvodnje plasiraju velikim trgovačkim lancima koji plaćaju u roku od 120 do 150 dana. Stoga ribari sve teže otplaćuju kredite velikim dijelom uzete zbog gradnje brodova. Ta grana gospodarstva koja ima sve atribute onoga za što se borimo, to je izvoz, to je pozitivna vanjsko-trgovačka bilansa, to je povećanje proizvodnje u svim sektorima, to je broj radnika na okupu, oni koji su bili i onda kad smo te planove radili, da je ta grana gospodarstva dovedena na rub propasti. A ako hrvatsko ribarstvo doista i propadne, odnosno ako zemlja nije u stanju gospodariti vlastitim resursima, prema zakonima Evropske unije morat će ih prepustiti susjedima, upozorava Kučić. Zbog alarmantne situacije, glavni od nekoliko zahtjeva ribara prema vladi je da im se omogući odgoda otplate kredita koje su dobili od Hrvatske banke za obnovu i razvitak. Moratori na kredite u trajanju od dvije godine, da nam se omogući nulta, iako su to vrlo male pare, radi se o par stotina tisuća kuna, nulta stopa za plaćanje koncesija, da nam se omogući rađenje monitoringa na uzgajalištima umjesto četiri puta godišnje, jednom godišnje. Predstavnici Ribara sljedećeg bi se tjedna trebali sastati s resornim ministrom Petrom Čobankovićem, kojim će izložiti studiju prigodno nazvanu Studija o preživljavanju hrvatskog ribarstva u 2010. godini. Također zatražit će i sastanak s predsjednicom vlade kako bi ju izravno upoznali s mogućnostima za izlazak iz, kako ističu, najteže krize domaćeg ribarstva u posljednjih 40 godina. Od 260 trgovina u megacentru Westgate kod Zaprešića, prema neslužbenim informacijama, njih samo 80-ak redovno plaća zakup, dok od ostalih 180 velik broj njih ne plaća najam od otvorenja centra. Slična je situacija i među vlasnicima kafića i restorana koji drže 32 lokala. Jedan od trgovaca koji je želio ostati anoniman jer ga čekaju pregovori s upravom bez gejta, objasnio je kako je glavni razlog bojkota trgovaca katastrofalno loš promet. Kaže kako su im obećavali tri puta veću posjećenost te da svaki dan rade s gubitkom. Ističe kako će vršiti pritisak na menadžment da im smanji najamninu. Inače, cijene najma kreću se od 45 do 55 eura po kvadratu koliko se ugovaralo na početku dok oni koji su zadnji ušli u centar plaćaju 22 do 23 eura. O izlasku iz westgate nezadovoljni trgovci niti ne razmišljaju jer ugovor sklopljen na pet godina nema povoljnu izlaznu klauzulu, odnosno morali bi platiti skupe penale te ostaviti dućana čije uređenje su neki potrošili i više od milijun kuna. Da u Westgate-u mnogo toga neštima dokazuje i zatvaranje 21 dućana zbog nedostatka minimalnih tehničkih uvjeta. Slovenski sudovi su počeli obnavljati postupke hrvatskih i bosanskih štediša bivše Ljubljanske banke. Većih je 30-ak obnovljeno na Ljubljanskom okružnom sudu, a koliko će biti njihov ukupan broj još se ne zna. 2006. godine Slovensko ministarstvo financija je govorilo o oko 110 slučajeva. U prosincu prošle godine ministarstvo je utvrdilo da neće biti neposrednih financijskih posljedica za bankovni sustav i javna sredstva. Pavel Pensa, odjetnik koji zastupa nekoliko štediša Ljubljanske banke, uvjeren je da će sud pre suditi u koris štediša. Inače, ukupni depoziti Hrvatskih štediša Ljubljanske banke Zagreb iznose 172 milijuna eura. Predsjednik Europske komisije Jose Manuel Barroso zauzeo se pred zastupnicima Europskog parlamenta u Strasburu za što veću koordinaciju gospodarskih politika zemalja članica Europske unije te za uniju koja će govoriti jedinstveni glasom. Barroso je istaknuo ukoliko Unija želi povećati industrijsku bazu, treba jaču koordinaciju gospodarskih politika. Obraćajući se zastupnicima koji su danas potvrdili novi sastav Europske komisije pod barosovim vodstvom, Barroso je rekao kako će prioriteti njegove komisije biti izlazak iz krize, energetska učinkovitost i uspostava socijalnog tržišnog gospodarstva. Predsjednik Europske komisije predstavio je nove povjerenike te naglasio kako je riječ o timu spremnom suočiti se s izazovima. Tim koji vam danas predstavljam je spreman suočiti se sa svim izazovima koji su pred nama. Imaju nove ideje i iskustva, široki spektar pristupa i pogleda koji čine Europu Europom. To je područje plodno za nove ideje, tim za koji možete dati svoj glas, tim koji zaslužuje vašu podršku. Nakon glasovanja u parlamentu, Europsku komisiju još mora kvalificiranom većinom potvrditi vijeće EU-a. To će se obaviti pisanim putem, a nova Europska komisija prvi službeni sastanak imat će 17. veljače. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti. Lijep pozdrav!